Srdačan pozdrav svima, hvala vam što ste došli na konferenciju za medije Kluba Mosta. Sa mnom je Marko Sladoljev, bivši saborski zastupnik, gradski vijećnik Mosta i pripadnik Bad Blue Boysa. Prvo, zašto sam danas ovdje s vama, zašto sam sazvao, dakle, kao saborski zastupnik ovu konferenciju za medije? Zato jer su mi se javili roditelji Bad Blue Boysa i dobio sam bez patetike na stotinu poruka Zagrebčana i građana Republike Hrvatske da reagiram. A među prvima sam reagirao na svojim društvenim mrežama u vezi ove nemile situacije u Ateni, a danas sam ovdje da ukažem na niz činjenica. Prva činjenica, institucije Republike Hrvatske su potpuno zakazale. Pod Andrejom Plenkovićem zakoni za neke grupe građana vrijede, a onda za druge grupe građana ustavom zajamčena prava koja imaju Republike Hrvatske, za njih pak, kako vidimo, ne vrijede. Dakle, institucije su potpuno zakazale. Roditelji naših sugrađana, pričamo o 104 Hrvata zarobljena po zatvorima Atene, se osjećaju prevarenima, napuštenima i ostavljenima. Životi građana, naših građana u Ateni su ugroženi. Dakle, njihovi životi u grčkim zatvorima su ugroženi. Ovim putem pozivam premijera Republike Hrvatske, Andreja Plenkovića, da bude hrabar, neka bude malo hrabar, neka ne misli na Brisel i na briselske stolice i pozicije moći, neka se založi za građane Republike Hrvatske, neka prekine svađe s predsjednikom Republike, jer uistinu ih je otužno gledati. Oni svaku situaciju koriste za odmjeravanje vlastitih snaga kao neki nedorasli adolescenti, dok naši građani imaju život u opasnosti u grčkim zatvorima. To je nedopustivo. I to sigurno nije državničko ponašanje, odgovorno ponašanje i ponašanje kakvim građani Republike Hrvatske žele uopće gledati svog premijera i svog predsjednika da se odnose u ovako zahtjevnoj situaciji. Situacija je vrlo zahtjevna. Mi imamo 104 Hrvata, mahom mlađih punoljetnika, nemojmo to zaboraviti, mahom mlađih punoljetnika koji su zatvoreni u grčkim zatvorima. Tražimo od premijera Republike Hrvatske da hitno i žurno vrati u Republiku Hrvatsku sve naše Hrvate i da u Republici Hrvatskoj, gdje im životi neće biti ugroženi, gdje vjerujemo u sudski pošteni proces, će se dečkima, svima onima koji su učinili bilo što protivno postojećim zakonima, pravedno suditi. Mi ne vjerujemo u grčki pravosudni sustav, ja ne vjerujem osobno, dakle, u grčki pravosudni sustav, ne vjerujem u cijelu situaciju koja se dolje događa da je pravedna i poštena. Zašto? Pa zato jer znamo da je sedmero naših Bad Blue Boysa bilo izbodeno noževima i nije im se pružila nikakva medicinska pomoć. Dakle, sedmero građana Republike Hrvatske je čamilo u policijskoj stanici, ovo vam je provjerena informacija, i nije se ljudima pomoglo. O čemu mi pričamo? I sad mi bismo trebali vjerovati sustavu koji zarobi, uhiti i odvede u zatvore naše dečke, naše Hrvate, a pritom deveti dan danas ne zarobi, ne uhiti niti jednog jedinog Grka. Kao da ovi naši su došli dolje pa organizirano je sačekuši, sami sa sobom se šaketali. Dakle, katastrofa, katastrofa. Pozivamo predsjednika vlade, Andreja Plenkovića, da odbije izručenje građana Republike Hrvatske Grčkoj, ovih 50-ak bojsa što Grčka navodno će tražiti da se izruči nazad, i da to argumentira zato jer ne vjerujemo da imaju sigurno suđenje, pošteno suđenje i da im životi nisu dovedeni u opasnost, dakle, u Grčkoj. Još jedna poruka. Odbijam zgnušanje. Medijsko prikazivanje našeg naroda, kad pričamo o našem društvu, kao da smo mi neki pećinari, izašli iz pećina, nasilnici, neki luđaci koji u srcu Europe vidi šta rade. Pa molim vas, dakle, kada izvještavate ovakvim nemilim scenama, to su nemile scene, one nisu dobre, da možda povučete i paralelu sa Švedskom, gdje u navijačkim neredima ljudi umiru, što je katastrofa i za svaku osudu, sa jednom Italijom, sa Velikom Britanijom koja ima jedne od
ako mogu tako reći, rigoroznijih zakona, gdje se nasilje samo sa tribine prelilo na ulici. Što nam to sve govori? Pa to nam govori, dakle, da zabrana kao zabrana, odnosno zakon kao zakon, neće donijeti nikakvu promjenu srca, nego edukacija. Edukacija, edukacija, edukacija. I na kraju, evo, molim da nam se obrati, dakle, Marko Sladoljev.